U dermokozmetičkom, odnosno beauty savjetovalištu, moguće je odrediti tip i status kože lica i vlasišta, te će naši klijenti dobiti preporuku za odgovarajuću njegu. Savjetovanje u dermatološkom području dobilo je višu razinu s obzirom na mogućnosti koje pruža CK elektronik uređaj za analizu kože. Klijentima se može odrediti stupanj hidratacije kože, količina sebuma, pigmentacija, eritem te elastičnost kože. Također se uz pomoć kamere u boji i UV kamere mogu analizirati pore, hiperpigmentacijske mrlje i bore. A na temelju informacija o produkciji melanina izrađuje se individualiziran program zaštite kože od sunca. Uređajem se određuje stanje vlasišta i kvaliteta kose. Mjerenje elastičnosti je zasnovano na metodi sukcije. Koža se vakumom usisava u otvor sonde i na temelju dobivenih rezultata se određuje elastičnost kože. Što je osoba mlađa i živi zdravim životom, i elastičnost će biti veća. Uređajem je moguće prilično brzo i lako odrediti količinu sebuma na licu. Ono što bih svakako naglasila je da je ljudska koža živi organ i u stalnoj interakciji s okolinom. Potrebe kože mogu varirati i zavise od mnogo faktora. Jedan od njih je godišnje doba. Stoga bi bilo idealno da se mjerenja ponove sa svakom sljedećom promjenom godišnjih doba.